moje Makarsko more, neću te zaboravit, no. Tu će piju ja i srte veslane. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Evo nas na početku još jedne panorame Makarska rivijera u kojem donosimo pregled događanja iz protekla dva tjedna. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam za danas pripremili. "23 godine povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće, kao i meso koje zaokružuje ponudu proizvoda iz domaćeg kraja." Bližanjem ljetnih mjeseci, odnosno stabilizacijom vremenskih prilika, duž čitave Makarske provode se završne faze različitih infrastrukturnih projekata. Na groblju u Velikom Brdu u tijeku su radovi na izgradnji zgrade za ispraćaj, čime je započela realizacija četvrte završne faze rekonstrukcije i uređenja mjesnog groblja. Već sada mještani Velikog Brda imaju mjesno groblje kojim se mogu pohvaliti, no s ciljem da ono nimalo ne zaostaje za gradskim grobljem, grad je napravio izmjene u odnosu na prvi projekt te je predvidio izgradnju zgrade za ispraćaje. Trenutno se izvodi četvrta faza na uređenju izgradnji groblja u Velikom Brdu. Do sad su izvedene tri faze. U prvoj fazi izvedeni su armirano-betonski radovi, izgradnja grobnica i proširenje groblja u Velikom Brdu ukupne vrijednosti 2,5 miliona kuna. Druga faza je odnosila se na uređenje pješačkih staza i izgradnju sustava oborinske odvodnje, sustava automatskog navodnjavanja. I u trećoj fazi ona je obuhvaćala izgradnju, odnosno hortikulturalno uređenje samog groblja. Te tri faze koje su izvedene na groblju Velikom Brdu ukupne su vrijednosti 3,5 miliona kuna, a trenutno se realizira četvrta faza, a to je izgradnja mrtvačnice u Velikom Brdu. Dakle, mrtvačnica je projekt koji je bio izuzetno složen i između ostaloga zahtijevao je ishođenje građevinske dozvole. Grad Makarska ishodio je građevinsku dozvolu, riješio imovinsko-pravne odnose već krajem 2019. godine, raspisao javnu nabavu i odabrao izvođača i krenuo u samo izvođenje. Ukupna vrijednost radova je 2 miliona kuna i ona ne uključuje samo izgradnju mrtvačnice, već uključuje i uređenje okolnih zidova, groblja i postavljanje ograde na ogradne zidove i postavljanje ulazne kapije. Rok izgradnje mrtvačnice u Velikom Brdu je 120 dana. Dakle, od uvođenja u posao za 4 mjeseca imat ćemo kompletno uređeno groblje u Velikom Brdu. Iz Velikog Brda odlazimo na Makarski poluotok Osejava, gdje se u neposrednoj blizini Makarske rive provode radovi na nasipanju plaže. Dohranjivanje plaže postala je uobičajena praksa kojom je grad pod Biokovom dobio više plažnog prostora za sve veći broj gostiju koji Makarsku posjećuju u ljetnim mjesecima. Ništa manje zahvata ne provodi se niti u susjednoj makarskoj općini Baška Voda.
Niti mrska korona nije usporila općinu Baška Voda u realizaciji različitih infrastrukturnih projekata kako u priobalnim naseljima, tako i u susjednim podbiokovskim zaseocima. Izgradnja uljare u Bastu kapitalni je projekt od velikog značaja ne samo za općinu Baška Voda, već čitavo Makarsko primorje i okolno područje koje se bavi maslinarstvom. Pa kao što smo obećali, radovi na uljari su praktično krenuli, dobila je firma Okomica. Prvo smo išli na rušenje postojećeg objekta, kompletno ne cijelog, jer se radi o adaptaciji. Radovi će biti vrijednosti 1.250.000 kuna sa PDV-om. U pregovori smo za nove strojeve, znači duple strojeve. Sama vrijednost strojeva već je praktično odobrena od općinskog vijeća, negdje oko 400.000 eura, znači oko 3 milijuna kuna. Očekujemo roku 60 radnih dana da će uljara biti grubo završeni radovi, onda praktično će ići na pregovore i smještanje strojeva unutar same uljare. Pa mislim da maslina ima dovoljno da sve uljare mogu sasvim dobro raditi. Mi ćemo biti konkurencija najvjerojatnije kvalitetom, ovo će biti najnovija i najmodernija uljara gdje ćemo imati ekološku proizvodnju na zadovoljstvo prije svega svih stanovništva općine Baška Voda, onda svih stanovnika i pod Biokovlja i za Biokovlja, je pružat ćemo usluge svima. Usprkos pandemiji i neizvjesnosti oko turističke sezone, općina Baška Voda provodi sve uobičajene pripreme za dolazak velikog broja gostiju. Pa vidite sami, čim je prošla sezona gdje je Baška Voda dobila Večernjakovu nagradu kao i najuređenija destinacija na ovim prostorima, mi smo krenuli sa pripremom nove turističke sezone. Bez obzira šta se desilo, mi ćemo svoje napraviti, plaže će biti uređene, pera će biti sređena, sve one posljedice onoga velikoga juga praktično su već sanirane, riba, palme, cvijeće i sve što ide kako treba. U svim našim mjestima Baškoj Vodi, Promajni, Bratušu, Krvavici zasadili smo praktično nova stabla koja su porušena ili jugon ili buron i svima. Ljudi su više manje zadovoljni. Naša podbiokovska mjesta, Topići su dobili praktično završava se crkvica. Bast je dobio novu mrtvačnicu, kao što smo već spomenuli, u Bastu će biti uljara i sredit ćemo prostor onoga kamenoloma koji će biti kopitar, ne rana u Biokovi. Znači radimo, pripremamo se, nismo neiskusni, znamo šta želimo, idu izbori, pandemija je, želimo napraviti na vrijeme, ne samo zbog izbora, nego zato što znamo da smo u tom trenutku, ti 20-ak mjesec dana, ljudi će biti zabavljeni drugim stvarima, ne želimo kasne. Evo upravo danas sam potpisao i ugovor za signalizaciju vezano za rješenje signalizacije na cestama, kreće se izgradnju malog rotora na skretištu za hotel Hrvatsko, odnosno za nogometni stadion Uranije, znači sve više manje na vrijeme, do sezone ćemo napraviti, a već za 1. svibnja znaćemo šta očekujemo i šta će se dešavati. Uz maksimalnu mobilizaciju svim društvenim i infrastrukturnim segmentima, ostaje nam nadati se skorašnjem mijenjavanju korona pandemije i vraćanju starom normalnom životu bez restrikcija i držanja socijalne distance. Uz različite aktivnosti Makarskog Crvenog križa, na prvom mjestu su ipak akcije darivanja krvi kojima dobri ljudi i organizacije ovog gradskog društva daju dio sebe kako bi pomogli drugome. U proteklih 7 dana Makarski je Crveni križ održao čak 2 akcije na kojima je prikupljen velik broj doza tekućine koja života znači. U Zgradacu, kojoj je održana prva ovogodišnja akcija darivanja krvi, plemeniti su bili Makarani koji su se u velikom broju okupili u Domu zdravlja. Tako je, evo, završena je upravo 10. ovogodišnja redovna akcija darivanja krvi na kojoj je učestvovalo 43 ljudi koji su uspješno darovali krv. Samo nekoliko metara dalje igla je ponovno bila u upotrebi. Naime, u ovo vrijeme korone veliki broj umirovljenika strpljivo čeka svoj red na prvu ili drugu dozu cjepiva protiv virusa koji je u proteklih godinu dana postao svjetski neprijatelj broj 1. A radi se da se na drugu dozu cijepenja Pfizerom. Pfizerom? Da. A ne, ne, ovi američki, Pfizer, da. Da. A da je bila AstraZeneca? No, pa sve jedno meni bilo. Kad me doktor pozvao, ja sam prihvatio tu i prva doza je bila 19.2. A trebala je biti 12. druga doza, međutim, to nije bilo. Sad su mi, sinoć su me pozvali i danas bi trebalo se cijepiti. Jeste mi nus pojave kod prve doze? Ništa, nikakvi. Ali ja inače imam ugrađeni pacemaker, imao sam problema i sa šećerom, imam i veliku jednu operaciju
vezano za Želilac, odnosno na krvaranje iz Želice, tako da sam bio vjerojatno, a 77 godina, prema tome bio sam kandidat za to. Nakon korone i cjepiva ponovno se vraćamo na Makarski Crveni križ. Uz svakodnevnu brigu o svojim građanima, gradsko društvo uhvatilo se u koštac s proljetnim čišćenjem, točnije renoviranjem prostora u kojem i naše snimke svjedoče o prodiranju vlage, puknutim zidovima i interijeru koji zahtjeva potpuno saniranje. Evo, nakon skoro 60 godina došlo je vrijeme da preuredimo naše uredske prostorije. Prokišnjava nam unutra, dakle, već jedno vrijeme. Tražili smo i nekakvu subvenciju. Nažalost, nismo prošli na natječaju, ali evo, silom prilika, zbog uvjeta u kojima radimo, nisu više adekvatni, jednostavno moramo krenuti ovaj zahvat. Kažem opet, od 1963. godine, dakle, skoro 60 godina, da se ozbiljnije nije investiralo u ured. I jednostavno, evo, došao je i taj dan. Radovi će početi jako brzo. Sad, kroz narednih tjedan dana, selimo, dakle, u prostor koji smo iznajmili ovdje isto na Kačiću. Nažalost, moram konstatirati da je se grad i godinu dana nakon moljakanja i molbi naših konstantno oglušivao na našu organizaciju, kako po pitanju, nažalost, trenutne pandemije, a evo tako i po pitanju same organizacije, to je žalosno, ali njima na dušu. Samo nekoliko dana poslije, vrijedni volonteri svu su opremu prenijeli u obližnju prostoriju na Kačićevom trgu, koja će, nadamo se, što kraće vrijeme biti privremeni dom gradskom društvu Makarskog Crvenog križa. Prilagodba na život s novim koronamjerama bit će ponajviše potrebna u turizmu, djelatnosti u kojoj su uključeni više manje svi građani Makarske rivijere. Konstantna neizvjesnost postala je jedina konstanta u ovim nesretnim korona vremenima. Turizam kao primarna grana privrede na našem području pod posebnom je lupom javnosti u iščekivanju nadolazeće, po svemu sudeći, neizvjesne turističke sezone. Međutim, ta toliko puta spomenuta neizvjesnost nije pokolebala češkog turističkog djelatnika Miroslava Horanskog, koji se u Makarskoj susreo s predstavnicima turističkih zajednica Makarskog primorja i svojim prijateljem i poslovnim partnerom Predragom Pecom Aranđelovićem, domaćinom ovog druženja. Hvala svima koji su se odozvali danas ću pozdravom mog velikog partnera i najvećeg turoperatora Češke CK Valaška i hvala mojim direktorima turističke zajednice Makarske i Makarske rivijere da ste se odazvali i dajemo našem velikom partneru koji je skupio hrabrosti da dođe. Znam kakve situacije u Češku, znamo sve kako je svuda na terenu, znamo 1000 km treba doći do Makarske, Makarske rivijere, proći cijelu Hrvatsku i doći ovdje i dati jedan malo sunce na horizontu. Vjerujem da to sunce možemo pretvoriti ove godine, 21. godinu, u realnost. Iako brojke zaraženih sugeriraju suprotno, gospodin Horanski izrazio je optimizam i uvjerenje kako će njegovi gosti početi stizati na rivijeru. Ova situacija je ista kao je bila prošlu godinu. Je ista. Ne zna se kako su budu mjeri putovanja, ne zna se da li bude treba COVID putovnicu, ne zna se da li bude treba cepljenje, ne zna se da li bude treba PCR test ili antigen test. I tako je situacija. Čekam ja, až se sve objasni, a budemo znati ove mjeri putovanja, odmah je počne booking. Do sada, dok to ne znamo, nemamo tako 100% sigurnost bookinga. Mi imamo interes, ljudi imamo, imam stalnih 150.000 klijenta, imam starih što sa mnom idu svaku godinu tu. Imam popunjeno nešto, ali to je popunjeno 15% što je bilo prošlu godinu. Tako imam vaučeri, imam i neke rezervacije, svaki dan imam neke rezervacije, ali ovi gosti ne je rezervacija, je to ove 10% što je bilo prošlu godinu. Poseban apel priznati češki tor operator poslao je hrvatskoj vladi i nacionalnom stožeru. Ali trebalo bi da bi vaša država nama pomogla, smanjili nama
na putu plaćanje i mi plaćamo obrtnu dan tu po putu. To bi trebalo aby nama to smanjili, vaša država. To, ja bi som puno zamolil, aby nama pomogli. Prije bili u 93. i 94. je bili neke subvencije za početak sezoni i za kraj sezoni. Tako je bi nama pomoglo to, nešto tako, aby smo se gurali, anebo aby oni platili testiranje i tako, aby smo tu dopilali šta više turista. Da misli ozbiljno, gospodin Horanski pokazao je i novim katalogom koji će, nadamo se, uz što povoljniju epidemiološku sliku na naš Jadran i Makarsku rivijeru privući što veći broj čeških gostiju. Kada ribolov od kojeg su preživljavale generacije Makarana dodate prilog sportski, onda dobijete vještinu koja objedinjuje tradiciju lovljenja ribe i bavljenja sportom. Pomorsko športsko ribolovno društvo Arbun proteklog je tjedna bilo domaćin proljetnom edukacijskom kupu U12 štapom s obale u organizaciji Saveza za športski ribolov na moru Županije Splitsko-Dalmatinske. Edukativnom kup natjecanju do 12 godina koje se održalo na Svetom Petru ispred Vile Irene odazvalo se 24 djece koja su pokazala da vješto barataju ribarskim štapom. Svrha, cilj ovako da se ta dica nauče voliti more, jer žive uz more, da ga čuvaju, da ga paze, da nauče ribe, a da oni kad sutra stasaju godine moje koje jesu, nauče neku novu generaciju i da tako to ide naprijed. To je da se druže, da im bude lipo, da jednostavno ako mogu zavoli more, to će biti dobro za buduće generacije. Ako toga ne bude, nismo postigli ništa, ali ja se nadam da hoće. Plasman natjecatelja utvrđivao se težinskim bodovima, a minimalna dužina ulovljenog primjerka ribe bila je 10 cm. Vaganjem ulova, proglašenjem pobjednika i dodjelom medalja završen je proljetni kup U12 kojeg je osvojio Filip Malnar iz KŠR Nebojsije Kaštel Kambelovac. Veliki čovjek, djelatnik i stručnjak Vinko Pašalić, Tučepljaninje čije će ime zlatnim slovima ostati upisano u povijest ovog podbiokovskog tučepskog bisera. Prije nešto manje od 50 godina selo Potpeć podijeljeno na tri zaseoka Marasi, Grubišići i Pašalići dobilo je pristupni put kojeg do tada nije bilo. Velikom zaslugom visoko pozicioniranog Vinka Pašalića napokon je ostvarena želja svih seljana da sa svojim autom mogu doći ispred svojih starih kuća. Poslije odrađenog posla, bolje rečeno betoniranja u kojem su sudjelovali svi Potpećani, nared je došla, kako to uobičajeno biva, zaslužena janjetina. Druženje Potpećana povodom ovog povijesnog dana nije propustio niti tadašnji prvi čovjek općine kojeg je pozdravio predsjednik općinskog vijeća i čovjek koji je svojim likom i djelom zadužio generacije Tučepljana. Vinko Pašalić, bez njega ne bi se ništa uspjelo. On je bio glavni. On je sve vodio, on je... Da nije bilo njega, mogu govoriti protiv njega ko hoće, neka go, a ja neću nikad reći protiv njega, jer je bio čovjek za sve nas u Gori u Potpeći. I od njega je sve polezlo, sve od njega polezlo. Mi smo radili, ali on je s glavom radio. Neosporno je da je Vinko Pašalić, to zna cijela Tučep, da je volio Tučep i da je, od kada ja znam, mlađi čovjek sam bio puno od njega, ali od kada znam, sve svoje želje, znanje, rad, mogućnosti svoje, sve je uložio u napredak Tučepi. U svim segmentima, od stare Tučepi, turizma, hotela, svega. Ima je, ja što znam, ima je želje još puno veće, međutim onda se radilo, to mi je priča ovom sa Beogradom, koji mu nije da dalje tio je iskopat ovo gdje je stadion, napravi tu Lučicu sa mostom i tako, sve on to ima projekte, ali mu onda nisu odobrili pare i tako, eto. Do zadnjeg dana svog života, što znam, stvarno svako mjesto u Tučepi je volio i sve što je moga učinio, eto, to je sve, eto. 24 godine poslije, uz pomoć općine Tučepi i mještana Potpeći, prilazni put koji je već bio potrošen dobio je i svoj asfaltni pokrivač.
Da se ne izgubi stari dobri običaj, ponovno je pripremljena fešta uz nezaobilaznu janjetinu i kapljicu dobrog vina. To je bio, ja moram reći, desna ruka kod gotovo svih radova gore koji se događali u mom mandatu. Nekako s Potpeći je počelo to uređivanje, popločavanje kalica, ulica u selu, tako da je, recimo, čak druga sela su, ajmo reći, kopirala u navodnike Potpeć, tako da išli smo polako iz sela u selo, a Barbavinko je bio stvarno od pomoći, pogotovo kad se širio put dolje, on ima tu, ajmo reći, glavnu ulogu u smislu toga da je kontaktira sve vlasnike, hvala Bogu, znao ih je sve, i kad se to probilo je 78. vjerovatno je bio vinovnik toga, i tako da smo im bez problema, moramo reći, ono što obično bude uvijek neki problemčića kad se širi put, radi put, tako dalje, ali tu je stvarno bilo bez ikakvih problema, odradio je super. I mogu reći stvarno, kad god je bilo nekakva akcija gore što se tiče Potpeći, puno je to bilo lakše odrađivati dok je on bio tu među nama živ. Sljedećim kadrovima u ovom video prilogu prisjetimo se svih naših dobrih Potpećana koji su već odavno preminuli. A ovo ti je sada naša Makarska, a ja se sićan o Šinokoše. Putvamo, samo je bilo pet kuća je bilo. To je Tutonjina i to je fabrika Srdina, dole je staro naše igralište gdje je Muj se igra i Bepsa Mahalek se baca od branke do branke. I vidiš koliko se toga razgradilo. Kaže komunalci da će oni urediti groblje. Jel ovo kod svih ima lipšega groblja i zastupljene skoro svaka familija ima 120 grobnica. Zato što je naš zaselak i Puharići. Imamo mlinice. I ovdje je srida sela, imamo vamo žarniće, imamo pirke, imamo gore, gornje mendeše, donje mendeše. Tako svak ima grobnicu. Ako bude ni triba za eksploataciju ili prodava grobove, to vada pitaju nas, pa ćemo se dogovoriti ko ljudi. Jer nama treba ograda, desjeta kauta asfalta, ne more više proći lisica ovim putem, da se uljudi put proma Kotišni, tamo od Vrila Vrutka, nema 200 metara da se ono uljudi i da se uljudi ovim put. Ovdje malo uvalja, sipine ima tamo sa požara, do Čepe, tamo da se sastavimo s Velikim brdom. Imamo gornji put, ne more proći lisica i ljudi će biti zahvalni, jer smo mi radišni ljudi, odazvat ćemo se i mi, a neka i oni grad pogleda na ovo selo. Red je da pogleda grad na ovo selo. Otvara lipo vrata da lipo slikaš nas u staru crkvu, ima dvije ploče, ja ne znam otkad su, to piše rimski, latinski, ne znam ni ja, i sada ajde ulazi prvim predamnom. Jel se ti gost? Domaćine, yeah. Ja bi vama ulazak u groblje ipak prepustio. Starim sam od tebe, ali neću se ja tiska, ima ja vremena još za to. Ja moram poživiti što duže, da se ovo selo malo oplemeni, da on cvate i da diše punim plućima. A očekujemo pomoć, da napominjem, od grada malo da na izađe u susret i da pospije 5-6 auta asfalta, što je neophodno, jer ne mora se proći više ovim putovima što je Barbajoze i njegov brat napravili od sela lijevo, od sela desno i od sela pravo dolje na staro Sljeme. Ima li lipšega groblja? Ovdje. Je žalosno što spominjemo groblje, ali treba... Ovdje je bilo stari samo
7 grobnica i tude je stalo iljade i iljade mojih mišćana. Onda smo proširivali i tako sastavili dovamo ovo staro groblje gdje ja idem preko njega, 7 komada ima, 7. A ovdje gdje su ove ploče, ovdje smo zakopavali dicu malu, dogodnu 2 dana koji bi se rodila, kako bi se rodilo ili mrtvo ili ovako, to je ispod ovih ploča ovdje. Tako ovo sve popunjeno, ako će se grad širi, nek se širi, Bogu hvala, imamo mi placa doli, moraju pomakni put, imamo placa ovdje koliko god ćeš. I more se ovdje, šta bacaju ovu sipnu po potocima, ovdje maknu, more se dotra još 200 auguta, mora makar primi, a imamo ovdje doli parking za 150 auguta. Iđemo sada u njega, njegov čača i moj čača, 2 velika prijatelja, ovdje su kunice molavali unutro, drškali pase kako će loviti. Kako po loju?